Majka moje bake nosi vodu s potoka i spava u lišću kad nitko ne gleda. Pala je rukom ukotao pun masti kao djevojka i nosila veliki ožiljak dužinom cijele podlaktice. Uvijek je pričala kako su njena djeca, 6 sinova i 1 kćer, nicali kao gljive jedno po jedno svakog ljeta tih plodnih kišnih godina. Davnog srpanjskog popodneva gromovnik je bacio munju ravno u njihovu štalu. Mačke su izgubile uši, a njeni sinovi razbježali su se poput mrava na drugu stranu ekvatora. Monika Herceg, gromovnik.